Presbyon je suvremena laserska metoda za uklanjanje starosne dalekovidnosti ili presbiopije. Preporučuje se osobama između 40. i 60. do 65. godine života u cilju odbacivanja ne samo naočala za čitanje, već i postizanje dobre vidne oštrine bez potrebe za nošenjem naočala na sve udaljenosti. To su osobe koje još uvijek nemaju razvijenu sivu mrenu ili kataraktu. Pojava starosne dalekovidnosti poslije 40. godine života povezana je sa procesima starenja oka, pa tako i očne leće. Očna leća, pored ostalog, ima i važnu ulogu u akomodaciji oka, prilagođavanju oka za oštar vid na sve udaljenosti. No kako starimo, ta sposobnost očne leće sve više opada, a taj proces traje sve do u pravilu 60. godine života, kada očna leća u potpunosti izgubi sposobnost akomodacije. Većina ljudi u dobi poslije 45. godine života počne nositi naočale, no danas laserska Presbyon metoda omogućuje dobar vid na sve udaljenosti bez potrebe za nošenjem naočala. U uvjetima slabijeg svjetla i čitanja sitnog teksta može se javiti potreba za povremenim nošenjem naočala. Pri dobrom danjem svjetlu ili dobre osvjetljenosti prostorije, Presbyon je metoda izbora za starosnu dalekovidnost bez potrebe za naočalama. Ukoliko zbog starenja nakon nekoliko godina dođe do slabljenja efekta zahvata, Presbyon metodu možemo ponoviti.